Nogomet sam počeo trenirati sa 7 godina u nogometnom klubu Polaici i sa 9 godina sam dobio poziv od nogometnog kluba Istra da dođem igrati za njih i naravno to sam sav sretan prihvatio i to mi je sigurno bila jedna od najboljih odluka u životu što sam došao ovdje jer jako volim ovaj klub i cijenim. I naravno to se i naravno uvijek ću se trudit za taj klub i nastavio sam kroz kategorije kako sam napredovao, sam sve više radio i radio kako bi što bolje igrao za ovaj klub i naravno napredovao ja kao osoba i kao igrač. Najviše, naravno, dobri treneri koji su nam davali dobre savjete i ja sam ih trudio se što više upijati i trudio se da postanem bolji igrač kako bi jedno ja uspio pomoći timu i tim da igra bolje. Tako da sam naporno radio, trudio se da bi, naravno, jednog dana koji je sad došao, igrao za prvu ekipu, to mi je bio cilj i jako sam sretan radi toga. Prva utakmica bila mi jako velika trema prije utakmice jer uvijek sam zamišljao kako će igrati jednog dana za Istru i na ovom lijepom stadionu na Aldo Drzini i kad se to stvarno trebalo desiti, jako mi je bila trema, ali kad je počela zapravo utakmica jako sam se dobro osjećao, nisam osjećao više tu tremu nego sam se bio fokusiran na utakmicu i tako su utakmice dolazile s vremenom i moja trema je pomalo nestajala i sad uglavnom kad su utakmice više se fokusiram na moju igru i to nije me toliko trema u glavi nego pokušavam biti mirni kako bi radio što manje grešaka i kako bi pomogao timu. U moju budućnost naravno moram se nastaviti truditi, igrati za prvu ekipu i tu skupljati minutažu. Prvi cilj mi je da što više igram za Istru kako bi se razvio kao igrač a i kao osoba. To mi je nekako trenutno cilj. Ne razmišljam dalju budućnost, nego to mi je trenutni cilj. To je bila velika čast kad sam dobio poziv za reprezentaciju. Prije toga smo igrali 3 prijateljske utakmice kojim sam odigrao i napokon su došli pravi izazovi jer je to bila kvalifikacija za Europsko. Cilj nam je bio biti prvi u grupi. Prvu utakmicu sam igrao zadnjih 10 minuta, onda sljedeću utakmicu sam već igrao prvoj. I to je najbolji osjećaj, jedan od najboljih osjećaja igrati za svoj klub i za reprezentaciju, to je neopisivo. Naravno uvijek tu su mi pomagali treneri koji su u omladinskim poganima bili, bilo ih je dosta trenera i svaki savjet je bio stvarno dobar od njih. I naravno ja sam uvijek vjerovao da u sebe i da mogu ići igrati za prvi tim i to naravno sam uspio radom, trudom i zalaganjem što sam dao na trenzima i za ovaj klub. I naravno, cilj mi je tamo nastaviti i biti što bolji. Pa naravno, samo da vjeruju u sebe i nastave naporno trenirati jer jednog dana će im se to sigurno isplatiti.